U Peugeotu su ispravno procijenili da se ne isplati dizajnirati još jednu babušku, kompaktni SUV koji će biti sličan svim ostalim konkurentima. I danas je 3008 rijedak primjer drugačijeg razmišljanja u klasi u kojoj su gotovo svi isti. Ponekad se 3008 doima kao jedini rocker na koncertu ozbiljne glazbe i to nije loše. Dapače, ako su dizajnerska rješenja pritom i atraktivna, a jesu, to vam omogućava lijepe prodajne brojke. Možda je još veći uspjeh dizajn interijera koji je modernim rješenjima blizak premium klasi. Digitalna instrumentna ploča koja je pozicionirana iznad smanjenog obruča upravljača djeluje atraktivno, a isto se može reći i za središnju konzolu s piano tipkama i velikim multifunkcijskim ekranom. Uz dodatnu opremu u kojoj su navigacija te kamera za parkiranje sa vizualnim rasponom 360 stupnjeva, ovaj 3008 opremljen je da vozaču maksimalno pomogne, pa čak i kada je indisponiran. Jedini veći nedostatak 3008 ipak je ograničen prostor na stražnjoj klupi. Pogotovo će to osjetiti visoki putnici koji će koljenima masirati vozača ili suvozača na prednjem sjedalu, a i krov je nešto niži. Možda Peugeot 3008 nije najudobniji SUV u segmentu, to je još uvijek Nissan Qashqai, ali je zato uzeo ono dobro iz dva svijeta. Njegov komfor nije narušen, a pritom je i na cesti uvjerljiv, odnosno putnici se neće buniti da im je sve to pretvrdo, a vozač neće prigovarati zbog lošeg balansa. Vizualno je različit, ali po svojim voznim osobinama 3008 klasičan je SUV. Siguran je, stabilan u zavojima i pri velikim brzinama, a pritom i poprilično tih. Uzbuđenja ipak ostavite za neke važne obiteljske događaje ili rijetke trenutke kada neki sportski automobil možete provozati na trkačoj stazi. I pripazite, 3008 ima samo prednji pogon, pa dobro birajte makadam na kojem ćete voziti. Može li mali trocilindrični motor pokretati relativno veliki SUV i nekoliko putnika koji su na putu da se prijave u televizijski show u kojem se skidaju kilogrami? Ni masa velikog SUV-a, ni korpulentni putnici neće biti prepreka ugrađenom sjajnom 1,2 litrenom turbobenzinskom trocilindričnom motoru sa 130 konjskih snaga i 8-stupanjskim mjenjačem. Ova simbioza funkcionira gotovo bez pogreške. Možda je u nekim situacijama mjenjač sporiji, ali 3008 nije sportski automobil i to nije veliki deficit. Snaga i moment benzinca osjete se u ubrzanjima, pa ovoj karoseriji doista nije potrebno više. Cijena je 244.000 kuna, a to nije malo. Međutim, to je danas Peugeot. Interijer je luksuzniji nego kod mnogih konkurenata, a i ovaj model odlično je opremljen. Peugeot 3008 moderan je automobil i u klasi kompaktnih SUV-ova poseban. Samo to bi već bilo dovoljno za uspjeh.